svima ljudi, dobrodošli do ovaj klip. Da ću vam reći zašto ne treba verovati prijateljima, nekima se mogu prijatelji. Nekim prijateljima ne treba verovati zato što možda, na primjer, ako se tvoriti tako nešto prvog dana kad dođe u školu, treba sačekati da vidite šta će da urade, kakvih posljedice njihovog druženja na druge ljude i posle skontajte da li ćete se njima da se družite. Naprimjer, možda su to lopovi, ali ih prave kao da su dobre deci. Naprimjer, 5-6 dana budu dobri, a posle kradu i budu bezobrazni. Možete vidjeti ovo kratko video, naprimjer, odbijaju vas sve to, a prijatelji su vam još uvijek prijatelji, znači morate vidjeti prvo kakve posljedice utiču na sve to ukupno, što sam se vam nabrao. Kakve posljedice, naprimjer, neću da se igra sa vama ili neću da igra futbol. Utima vam prijatelje, sve to radi. Tako da zato da verujete novim prijateljima, tako da poslije.